Ovo je parodija o epizodi Pokvarjeni vagon. Uživajte! Donald i Douglas su bujzanci, ako već ne možete vidite. Stikli su i šmotske da, da pomognu u debelom ali je samo očekivo jednu lokomotivu. Bujzanci se dobro radi, ali su pravili neke nesreće što nisu trebali raditi. Devilin kontrolor je dao brojeve. Donald je bio Deset, a dogos je bio devet, ali je i da je htjela da jednu lokomotivu na trag Tamo je bio jedan vagona. Bio je debav i glup. Nije znao tabuću nošinje, što je doglasa bio jako juta zbog njega. Trebao je da nauči, zato što je dobio jedincu u najvuškoj javnije, a volio njega briga. Dogos se brinuo za njega. Možda, ne znam, nije ja. Te pa nauči tu tablicu množenja pa da dobiješ pecu jedno u svom životu. Ma ne, mrsko mi da učim. Ej, vidi njega, mrsko, gospodinu da uči. Pa gospodin, ako ne uči, što des, je, des, desit će se nešto. Što? Evo ovo, uči jedno u svom životu. Bum, aj, aj. Hoćeš li učiti tablicu množenja? Ili nećeš? Dva godine mislio, a pomislio, možda neće. Sve odjedom, Dogovar, Donald je imao nesreću. Šine nisu bile klizave, nego je Donald bio jako ljud zato što je jedan čovjek se na njega za ne, ne znam zašto. I ja, Donald je bio jako ljud. I htio da, da mu pokvari kućicu. Baš je to uradio. I pokvario je kućicu. Eto ti sada. Eto ti. Čovjek je bio jako ljud. Sram ti si bio, pa kvalio si čovjeku kućicu. Ma boli me briga, tako, mu, tako on zaslužije. O, sad me boli tender, joj, jo, ovo brate, milije. Namirno je on, me. Sad te boli tender, pa neka te boli. Sram ti si bio, kako možeš tako, taka biti? Sad će James morati rati. Ma boli me briga za Jamesa. Jedan moj tender. James je morao već rati. A sad čuo je, James je čuo i vijest da je Donald pokvario kućicu i ona mora da radi njegova posla. Ej, Jamese, Jamese, što si, što si ti lokomotiva, što si, što sam se napravio, brate mili? Čuo sam neku priču o nekim vagonima, jedna lokomotiva što se srušio vagone. Bilo je smiješno kad sam li čuo. Jao sam kakice u stovu kad sam čuo. Kad bi je neko ispričao priču. čuti! Nije smiješno. Vidi, vidi, vidi. Ma možda sti, ti, -e. već znam to. Ona, već sam pogledao epizodu. Bila je dobra epizoda. Dajem 10 od devet. James je na ali malo se naspio, zato što je pomislio da je dobro s rekao da je dobra epizoda. je pa šta? Hajmo ga još na njuti. Što ćemo, hajka bol, dobro, dobro, nemoj se terati. nas. James kad je došao do drugo stanci, jedva je mogao da kriječe, toliko su bili vagoni debeli i teški. Znači, Srećom, Douglas je bio tu. Ui, bi bip, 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 molim te doga, se možeš mi pomoći? Naravno da ne, a moram, zato što ovo pojan epizode Dogos je. Douglas je počeo gurati i onda James isto počeo da kreni. Ajde, ajde. Dogo si je imao sada priliku. Sad ću ti vratiti. Zašto? Ovo. Samo pa lako, ruši nam se vagon. Nemoj, nemoj, nemoj me pokvariti. Nemoj me pokvariti. E, ovo ti je zašto što ne znaš tabucu množenja. Sram ti si ti bilo. Edward je došao i sa uh, debelom controller je došao, što je igru, i, i jeo chicken nuggets u put. Bravo, tako vas je svaka ti čas si nešto uradio u svom životu. To je bilo jako dobro od da tako se pokvario s taj vagon, iako je bao skup, ali koga briga za njega, ja, stvarno, dobar si posao uradio, svoja hvala ti. Danas ću ti dati pecu iz matematike, tako se, zato što si uradio dobro. Hvala mu, gospodine. Ali uh, daću, daću ovom kečugu. On nije zaslužio da dobije pecu. ti bio. čime će gotova priča?